Govorimo cijelo vrijeme o subvencijama. Što da pravi to za građane znači? Hoće li oni dobiti ugovor u kojem piše ova cijena koju ste sada rekli ili se ta cijena još mora prvo umanjiti za tu cijenu koliko će biti subvencionirano? Znači ovo, ajmo reći, jasno sam rekao šta je u ovoj strukturi cijene. U toj strukturi cijene nisu subvencije koje u ovom trenutku ne možemo znati kolike će biti. Međutim, ono što je bitno, da bi te subvencije trebale jednako vrijediti za GPZO kao i za Međimurje plin. Tako je bilo do sada. I vjerujem da će tako biti i u budućnosti. Kolike će biti točne subvencije, to jest koliko će se ova cijena koja je sad ponuđena umanjiti, ovisi o Vladi. Znači u ovom trenutku to ne možemo znati, ali vjerujem da ćemo znati do kraja tjedna. Zato sam i govorio cijelo vrijeme da je bitno da sve komponente cijene budu poznate. Od komponente koje je objavila HERA u četvrtak, ali isto tako i da Vlada kaže na kraju koliko će biti subvencije, koliko se umanjuje ova cijena. Kako bi građani imali barem tih nekoliko tjedana da razmisle da li će na kraju preći na GPZO, to jest ostati u GPZO, ali preći na tržišnu uslugu ili će ići na novu firmu koja do sada nije opskrbljivala kao u javnom usluzi Zagreba, to je Međimurje plin. Kad smo pitali građane, dobar dio njih je rekao da će ostati uz zagrebačku opskrbu, pa imate li možda neke podatke brojčane, koliki je taj broj koji su do sada rekli? Pa ne bi sada izlazio s time, ali sigurno mogu reći da je nekoliko tisuća ljudi, i kad nisu znali uopće kolika će biti cijena, automatski su rekli da sigurno ostaje na GPZO i potpisali su prema GPZO određene dokumente, tako da oni su bili u svakom slučaju, ajmo reći, su imali povjerenje da žele ostati u GPZO. Znači mi kad govorimo, mislim da to treba isto tako reći, mislim ovdje sad govorimo o 10 centa razlici, a ovdje na natječaju je bila razlika 70 centi. Znači 70 centi je bila razlika između troška opskrbe plinom, Međimurje plina i GPZO. To su sve na kraju godine male razlike u cijeni za potrošače. Znači govorimo potencijalno o nekoliko eura godišnje. Tako da u tom smislu vjerujem da dobar dio građana je procijenio da im je pouzdanije ostati kod gradske plinare Zagreba opskrba nego mijenjati firmu, a čak i kad su mislili da će to biti skuplje. A evo u ovom trenutku prema odluci HERA-e to ispada malo, ali ipak nešto jeftinije.